Sutra ujutro u Republici Srpskoj će biti svježa, ali ipak malo toplije u odnosu na prethodne dane. Biće pretežno vedro, samo ponegdje na sjeveru uz malu do umjerenu oblačnost. Tokom dana pretežno sunčano vrijeme uz dalji porast temperature, pa će u većini predjela biti vrlo toplo, ponegdje i vruće. Vjetar slab, sjeverni smjerova ili promjenljiv. Danas je bilo sunčano sa temperaturom od 28 do 33 stepena. Sutra također sunčano sa jutarnjom temperaturom od 10 do 15, dok će dnevna iznositi od 32 do 37. Serija toplijih dana se nastavlja. U subotu će tokom dana biti sunčano i vrlo toplo, na jugu i sjeveru vruće. Dnevna temperatura od 32 do 38 stepeni. U nedjelju se nastavlja pretežno sunčano i vruće vrijeme. Dnevna temperatura bit će od 33 do 38 stepeni. Nastavlja se pretežno sunčano i vruće vrijeme i u ponedjeljak. Kasnije popodne i uveče na sjeveru i sjeveru istoku na oblačenje koje donosi povremene pljuskove sa grmljavinom. Dnevna temperatura od 32 do 38 stepeni Celzijusa.